je kao Bog, što ti me znači, poruka sveta, povješu na mjeći, ali tvoj sveti danas nas uči, s tobom smo uvijek od svih zala jači. Poštovani gledatelji televizije Šibenik, dobra vam večer, hvaljen Isus i Marija. Vi gledate vjersku emisiju Riječ nade. Jučer smo proslavili svetkovinu Bogojavljenja ili Tri kralja. Tim povodom bili smo na misnom slavlju u katedrali Svetog Jakova. Svetkovina Bogojavljenja svečano je proslavljena u katedrali Svetog Jakova u Šibeniku. Svečano misno slavlje predvodio je umirovljeni biskup Ante Ivas. U koncelebraciji bili su katedralni župnik don Krešimir Mateša i župni vikar u katedrali don Šime Pleadin. U homiliji biskup Ante Ivas zapitao je li ovo naše vrijeme sposobno otkriti i prepoznati Boga koji se objavio i poklonuti se baš njemu. Ukazao je kako se u mentalitetu današnjeg čovjeka izgubila slika o Bogu, pogotovo o Bogu prisutnome u svemu što se zbiva, o Bogu koji sa čovjekom uspostavlja susret kao osoba s osobom, kao živi sa živim. Mnogi govore o Bogu kao da Bogojavljenja nije bilo, kao da se nije dogodio Božić Bog među nama. Mnogi umjesto Boga objavljenoga, sišloga među nas, poput pogana, prihvaćaju i simpatiziraju razne lažne bogove. Zato niču, pojavljuju se gotovo svaki dan brojne i nove sekte, religijske i paralireligijske, istočnjački kultovi, adventure, magije svake vrste, sve to sotonizma, koga smo i ovih dana, nažalost, i u našoj biskupiji morali iskusiti u jednoj župi. Parafizičke i parapsihičke pojave zaokupljaju pažnju mnogih, kao da se Bog nije objavio. Bog koji je iznad svih sila i moći, Bog iznad svih tajni, iznad svih naših pitanja, ali ne kao nekakva veća sila, neka moć ili neka tajna, nego kao osoba koji je po rođenju, po utjelovljenju, po Božiću sišao i postao na ti sa svakom ljudskom osobom, na vi sa svakim ljudskim društvom, kao objava, kao ponuda, kao dar, kao spasenje od zla i mraka, od ropstva i okova. On nam se, braćo i sestre, osobno ponudio i otkrio. Takvom se Bogu isplati i treba vratiti kakav nam se On stavio na raspolaganje, i to sve do križa, sve do raspeća, sve do smrti, sve do Euharistije koju i danas slavimo, da bismo zajedno s njime zadobili uskrsnuće, spasenje, mir, ispunjenje kako niko na svijetu ne može ni dati ni ponuditi osim u lažnim obećanjima. U silne zablude upada čovjek koji na krivom mjestu traži Boga, kazao je u homiliji biskup Ante Ivas. Bogojavljenje. Valja ugledati i vidjeti, braćo i sestra, i prepoznati dijete s Marijom majkom. Valja pasti pred njim ničice i pokloniti mu se kako su tu učinili tri kralja. Ali, braćo i sestre, ne kao usput, jedan puta godišnje, pa onda opet ići dalje kao da se ništa nije dogodilo. Otvoriše svoje blago
i prinesu mu darove, kaže nam danas Sveto Evanđelje, o trima kraljima, trima mudracima. Otvoriti Bogu svoje blago, to je mudrost, to znači biti mudrac. Jer čovjeko pravo bogatstvo i blago je ono što nosi i živi unutra, u duši, u srcu, u pameti. Iznutra izlazi i zlo i dobro, reći će jednoga dana Isus. Tada, kad čovjek zaista istinski, sa uvjerenjem i vjerom prepozna Boga koji se objavio, koji mu, kad mu otvori blago svoje, zlato, tamnjani, smirnu, svoje nutrine, svoga života, svoga srca, tada više čovjek ne može ići kroz život na isti način. Tada čovjek prepoznaje drugi put koji mu je ići, da ne bi opet upao u zamke, u smrt, da ne bi naišao opet na nekoga Heroda. Zato Evanđelje piše i dobro bi bilo da to Evanđelje dobro danas pohranimo u srce i u svoj život. Upućeni da se ne vraćaju Herodu, otiđoše drugim putem u svoju zemlju. Prvi kršćani su svoju vjeru nazivali jednostavno put. Put koga su pronašli, put koga su prihvatili i krenuli tim putem s Kristom kroz život. Pred nama je, braćo i sestre, put kroz cijelu ovu godinu, jubilarnu godinu, 725. godinu naše biskupije, godinu zahvalnu, milosnu godinu, godinu duhovne obnove. Moliti nam je, družiti nam se je oko stola Gospodnjega s Gospodinom, otvarati mu svoje blago, poklanjati mu se, ići, hodati s njime, i naš će život tako postati bogojavljenje. U mojoj kući, u mome gradu, u mojoj crkvi, na poslu i odmoru, sam ili u društvu, a to je sasvim drugačije, Bogom bogata kvaliteta života. Neka tako bude, braćo i sestre, molimo danas svete kraljeve Gašpara, Baltazara, Melkiora, da nam u tome pomogne, pomognu i da nas u tome pred Bogom zagovaraju. Amen. Preko misnog slavlja pjevao je zbor katedrale Svetog Jakova pod ravnanjem profesorice Jelene Mikulandre i uz orguljašku pratnju orguljaša Pave Mašića. Božićno vrijeme brojni su božićni koncerti po našim crkvama. U tjednu koji je iza nas održan je božićni koncert u katedrali Svetog Jakova, gdje je nastupilo preko više od 10 zborova sa područja Šibenske biskupije. U nastavku donosimo prilog sa ovog koncerta. Oh,
Poštovani gledatelji Šibenske televizije, hvaljen Isus i Marija, slušamo navještaj Evanđelja za nedjelju krštenja Gospodinova. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dođe Isus iz Galileje na Jordan Ivanu da ga on krsti. Ivan ga odvraćaše, ti mene treba da krstiš, a ti da k meni dolaziš. Ali mu Isus odgovori, pusti sada. Ta dolikuje nam da tako ispunimo svu pravednost. Tada mu popusti, odmah nakon krštenja izađe Isus iz vode. I gle, otvoriše se nebesa i ugleda duha Božjega gdje silazi kao golub i spušta se na nj. I eto glasa s neba, ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. Riječ Gospodnja. Draga braće i sestre, u ovu nedjelju mi slavimo blagdan krštenja Gospodinova. Nedjelja je to u kojom završava liturgijsko božićno vrijeme, a počinje vrijeme kroz godinu. Na neki način označava jedan svojevrsni novi početak. Jedno vrijeme završava i počinje drugo. Tako isto se događa u Isusovom životu. Počinje njegovo javno djelovanje, koje znamo da je prvi čin jest njegovo krštenje na rijeci Jordanu, nakon toga Isus počinje javno djelovati. Međutim, Ivanovo krštenje, ono što je Ivan činio na rijeci Jordanu, je jedno krštenje kojim je Ivan pripremao zajednicu za Mesiju. Njegovo krštenje je slika starozavjetnog obrednog pranja kojim se netko pripremao za ulazak u svetište. Također, njegovo pranje više nije pranje simbolično za ulazak u svetište, nego simbolično pranje kojim se treba dočekati svetoga, zapravo Isusa Krista, Mesiju. I Ivan ga najavljuje kao onoga koji je naviješten u svetome pismu. Zanimljivo je mjesto krštenja, rijeka Jordan, zapravo geografski zanimljivo mjesto, jer je to najdublja točka na zemaljskoj kugli u koju čovjek može bez posebne opreme sići. Nalazi se na 400 metara ispod razine mora. Ovo geografski zanimljivo mjesto zapravo je jedna simbolika i mogli bi reći jedna teološka istina, da Isus ulazi u dubinu čovjekovoga postojanja, da ulazi u najdublje točke, zapravo tamo gdje čovjek može doći. Kako geografski, na takav način i u našem osobnom promatranju, dakle našega života, da Isus ulazi u najdublju točku našega bića i našega postojanja. Krštenje Isusu znamo ne treba. On je Bog, on je bez grijeha, ali je na ovaj način htio pokazati solidarnost s nama ljudima. On želi ući u naše ljudsko iskustvo i ulazeći u krštenje Ivanovo zapravo se solidarizira sa čovjekom i ovo je početak njegovog djelovanja koje znamo završava na križu. Dakle, od krštenja do križa zapravo je sabrano cijelo ljudsko postojanje, sve naše iskustvo nas ljudi. U tom smislu, Isusovo krštenje, Isusov dolazak među nas je jedno solidariziranje Boga sa našim ljudskim iskustvom. U tom svjetlu želimo promatrati i naš život. I mi smo također jednom prilikom donešeni u crkvu na krštenje i postali smo dio spašenih, dio zajednice koju je Krist sam želio i s tim krštenjem je počeo naš životni poziv i još više naše životno poslanje. Prema našemu krštenju mi smo postali dionici jedne zajednice i pojedinačno svatko od nas stvorio jednu neraskidivu vezu sa Bogom. Ta veza je veza života i ljubavi u kojoj mi postajemo djeca Božja, a On naš nebeski Otac. To znači da svaki puta kada ponovno dođemo u crkvu, kada stavljamo ruku u blagoslovljenu vodu, prisjećamo se onoga trenutka krštenja i svjesno prihvaćamo poslanje koje je pred nas crkva stavila i koje je od nas Krist, koje pred nas Krist stavlja i daje. Naše krštenje u tom smislu zadobiva znak našega poslanja. U sakramentu krizme, kada smo potvrdili vjeru naših roditelja sa krštenja,
mi smo primili također i potrebne darove. U tom smislu, na našem poslanju, našem životnom putu, uvijek se valja vraćati, otvarati te darove koje su nam darovani, odmotati onaj dar mudrosti, spoznanja, vjere, otvarati sve darove Duha Svetoga kako bismo na putu na kojem smo poslani mogli svjedočiti vjeru u Krista, Spasitelja. U tome svemu pomaže nam Duh Sveti. Došli smo do kraja vjerske emisije Riječ nade na televiziji Šibenik. Svakako budite s nama i u iduću subotu u isto ovo vrijeme, te nedjeljom u 16 sati i 5 minuta u repriznom terminu. Sve skupa neka vas prati i čuva zagovor naše nebeske majke Marije. Mir i dobro. Mihovile sveti odvjetniče,